Dozvolite mi da otvorim 10. sjednicu Gradskog vijeća grada Zaprešića. Prva točka je verifikacija zapisnika sa 8. i 9. sjednice, to je ono što je falilo. Druga točka se seli na 5. mjesto, a druga će biti izvješće policijske postaje Zaprešića o stanju sigurnosti na području grada Zaprešića, a to sa razlogom što se evo našim kolegama iz postaje žuri na drugi posao. Molim vas da li se to prihvaća? Da, dobro. Treća točka je prijedlog pod A, odluka o plaći gradonačelnika i njegovih zamjenika, B, odluke o naknadi za rad zamjenika gradonačelnika. Četvrto, prijedlog odluke o izmjeni dopuni odluke u komunalnom doprinosu. Onda je peta, izvješće o radu gradonačelnika za razdoblje od 6. do 12. 2009. godine. Šesta je davanje suglasnosti na pravilnike o unutarnjem ustrojstvu dječjeg vrtića Maslačak i dječjeg vrtića Vrtulja. Sedma je aktuelni sat. Da li se prihvaća ovakav dnevni red ili ima neko nekakve dopune ili izmjene ili primjedbe? Nema niko. Dozvolite mi onda da pređemo na... Aha, pardon. Ja bih vas molio da dizanjem ruku i prihvatimo onda taj dnevni red. Čim su ovi moji došli, Maja, odmah sam se ja zbunio. Evo, hvala vam lijepa. Sad bih zamolio gospodina načelnika da nam on prezentira, evo rekli smo sigurnosno stanje u području grada Zaprešića, pa izvolite načelnika. Hvala lijepo. Evo za oni koji me ne znaju, ja sam Gordan Vlaković, načelnik policijske postaje Zaprešić od 18.5. prošle godine. Došao sam s radnog mjesta pomoćnika načelnika na čelu policijske postaje Zaprešića, Maksim Ljubišćenicom. I zamijenio sam kolegu Pršu koji je sad načelnik policijske uprave Brodsko-posavske. Stanje za policijske postaje Zaprešić se pripremio sam nekoliko slajdova. Ovo na 30-40. 2009. godine zabilježili smo 527 kaznenih djela. U odnosu na 2008. godinu, dakle, imamo pad kaznenih djela od 21%. Kaznena djela prijavljena po poznatom počinitelju, dakle imamo 126, odnosno 5% više, i kaznena djela po nepoznatom počinitelju imamo smanjenje od 27%. Razriješenost, dakle vidite broja kaznenih djela, 320%, što je na 527% jako dobar postotak i smanjenje kaznenih djela koje smo imali. Razriješeno 9361 kazneno djelo, Zaprešić je učio sa 320 kaznenih djela. Dakle, dobro, moramo napomenuti, evo recimo brojka od ovih 490 što u Sesvetama, to je postaja koja je puno veća od naša. Struktura kriminaliteta po linijama rada, dakle imamo opći kriminalitet koji je u principu najzastupljeniji kriminalitet na krađe, teške krađe, imovinski kriminalitet nam je u padu za 23%. Kao recimo i gospodarski, dok je organizirani kriminalitet, dakle u porastu, i droge, dakle u porastu iz razloga što smo i nekakvim kadrovskim promjenama u policijskoj postaji što smo napravili ovoga pojačali hvatanja počinitelja po drogama, dakle od strane policajaca u civilu. Imovinski kriminalitet po pojedinim vrstama kaznenih djela, dakle provale su nam u 2009. godini 139, imali smo 240 krađa, dakle faktički 200% u odnosu na 2008. godinu, što je rezultat radova i otvaranja trgovačkog centra SG.
Westgate nam je u principu donio jako puno kaznenih djela, od krađa građevinskih materijala do samih krađa, dakle, općeg kriminaliteta imovinskog, znači krađa novčanika poslije otvorenja. Razbojništva, dakle, smo u padu. 2008. godine 9 razbojništva na području policijske postaje Zaprešić, 4 u 2009. godini, što je dobro. Dakle, prevencija nam je za sad još koliko toliko dobra. Krađa vozila, imali smo samo 13 krađa vozila. Samo 13 ovoga za nas u našem policijskom žargonu, znači, dakle, kazneno djelo krađe Audija novog A8 ili, ne znam, Fiće, u principu kazneno pravno nam je isto, dakle, kazneno djelo, kazneno djelo. Svake godine u principu zabilježi se negdje oko 1000, od 900 do 1000 novih građana na području policijske postaje Zaprešić, što dolazi, što se naseljavaju, tako da samim tim ti građani, dakle, dolazi i određen broj ljudi koji se bave tim kaznenim djelima. Evo, rasprostranjenost kaznenih djela, dakle, grad Zaprešić 81, odnosno 58% u odnosu na druge općine koje pokriva policijska postaja Zaprešić. Dakle, sve negdje oko 50% svih događanja koje bilježi policijska postaja se događa na području grada Zaprešića. Po mjesecima najugroženiji nam je kolovoz, iz razloga najviše ljudi na godišnjim odmorima i tu u principu nam lopovi najviše dolazi na teren. Zanimljivo da nismo imali u 12. mjesecu nijedni. Kaznena djela provale u domove, dakle govorimo o stanovima i kućama. Tu smo studeni zabilježili recimo najveći broj. Ali u odnosu na godine prije i 2008. 2007. je u padu, ali sve je to negdje na toj razini. Dakle, ono, ostala važnija kaznena djela koja smo imali od općeg kriminaliteta, dakle, nanošenje teških tjelesnih osoba, ozljeda 9, imali smo jedno ubojstvo na području grada i prijetnji 96. Dakle, prijetnja kazneno djelo koje se goni putem prijedloga, dakle, izravna prijetnja koju ljudi podnose u policijskoj postaji i onda koje se to šalje dalje na nadležno državno odvjetništvo. Dakle, 2009. godina 26 kaznenih djela zlouporabe opojnih droga u odnosu na 2008. 18. Gospodarski kriminalitet 22 slučaja smo imali, 2009. 2008. 30. I organizirani kriminalitet bilježimo 12 kaznenih djela, dakle godinu dana ranije 10. Dakle, opet smo ovdje. Može. Čekajte da vratim. Evo. Zlouporaba opojnih droga, to se radi o plaćenim konzumentima ili su tu računati i konzumenti i oni koji se bave prodajom? I jedni i drugi. U principu to je ono najčešće koje policija zatekne prilikom legitimiranja ili prilikom ciljanih akcija koje provodimo, jel? Prema operativne informacije koje imamo da neka osoba ima, da posjeduje, jel, određenu količinu, da li kod kuće, da li kod sebe. Jel. To je to. Kažite. Od gospodarskog kriminaliteta, da li se ti slučaje vode na način da su napravljeni na području policijske uprave Zaprešića ili da su oštećene tvrtke sa područja grada? Ne, dakle, mjesto izvršenja. Mjesto izvršenja grad Zaprešić sa svojim općinama, dakle, koje pokriva naša policijska postaja. Dakle, što je počinjeno na području policijske postaje Zaprešić. A oštećeni može biti, imat firmu i u Imotskom, na primjer, ili u Slavonskom Brodu, nebitno. 2009. godine upotrebili smo 21 sredstvo prisile prema osobama. Dakle, tjelesna snaga, sredstvo za vezivanje, upotreba palice. Da li prilikom uhićenja ili narušavanja javnog reda i mira. Utvrdili smo istovjetno za 2900 osoba i policijska postaja Zaprešić je pružila 1080 intervencija. Dakle, to je prosjekno negdje 3 intervencije dnevno, jel? Osigurali smo 48 javnih okupljanja, pružili smo 50 asistencija na zahtjev drugih tijela. Dovođenja po naredbama, dakle, naredbama, to se radi najčešće o naredbama sudova, da li županijskog, općinskog ili prekršajnog, kada se osobe ne odazivaju na ročišta ili kada moraju ići na izdržavanje
kazne zatvora.